Budući da Mija ima ipak najviše iskustva, odlučili smo ovog puta ne napraviti ravnopravnu podjelu, nego će biti sinovi kćeri protiv tate i oni će imati prvi priliku odgovoriti, jer Mija, ti ćeš vjerojatno imati rješenje i ovako i onako, ali vidjet ćemo kako će juniori uspjeti riješiti ovaj zadatak. Dam vam neki opis, a vi morate reći nekoga ko ove godine ide na CMC festival. Može? Može. Može. Ok, Jasmina. Obitelj koju uvijek rado pozdravite i s kojom se prvom slikate na festivalu. Bebek familija. Ja. Tako je, ok. Ona je kćer poznatog našeg pjevača. Mislim, ne znam. Društvo, vi ne znate ili se predajete? Bila je već na festivalu, tako je. Ništa? Ne. Ivana Kovač. Ivana Kovač, evo. Ja. Cura koja uvijek ima gitaru uza sebe. Mija Dimšić. Bravo. Ženska glazbena legenda koju tepaju da je najseksi baka na Balkanu. Lidija. Lidija. Ne, baka. Lidija još nije baka. Ne, baka. Alka Bujica. Ne. Neda. Neda ukraden, tako je. Ali ako Bakica ne bi... nisam čuo, oprosti. Da. Ok, mislim da Lidiju malo izbjegavaj na after partiju. Mija ti je svirao s njim u bendu? Ivan Zak. Ok. Pjevačica koja sad već tradicionalno pjeva dvije pjesme na festivalu, budući da je jedna uvijek u duetu. Lidija Bačić. Bravo, evo. A ne ovo najseksi baka, pa ovako. Jako dubo glas, duga crna kosa i ove godine smo uz... Alka Vujica, jel? Konačno, ono, ako kažeš pet puta, jedno mora biti točno odgovor. Isto koji odgovor, golub, prosim. I bolje živi nego ministar? To tekst pjesme. Uh-huh. Da, koliko je to pjesma. Mija, to će to ti moraš preuzeti. Grdović. Tako je, da. Jo, ja sam mislio.